Motivirani redovitim velikim interesom mladih za osmišljenim sadržajima, predstavnici Udruge mladih Varaždinski Underground Klub i P4 Centra za mlade i nezavisnu kulturu osmislili su ponovno sadržajan i zanimljiv godišnji program i aktivnosti za mlade. Pod sloganom Opet nova sezona, program je podijeljen u tri cjeline: kultura, radionica i dokolica. Nastavljamo sa kulturom, gdje se fokusiramo na teatar u P4, dakle nezavisna kazališta i gostovanja ovdje u P4. Nastavljamo sa kvart festivalom, sa Hladovinom. Ove godine nastavljamo i sa Music P4, dakle imat ćemo otvoren poziv za lokalne regionalne izvođače da predstave svoju glazbu i da ih promoviramo. Na kraju krajeva dobit će nagrade u 11. mjesecu, to smo nazvali MP4 Awards. I krećemo sa novim programom što se tiče kulture, to je koncertna sezona gdje ćemo svaki mjesec imati koncerte, recimo neafirmiranih izvođača iz cijele Hrvatske. Provođenjem radionica fokus je na osobnom i kreativnom razvoju mladih osoba, ali njihovim profesionalnim vještinama. Moći će sudjelovati na psihosocijalnim storytelling i plesnim radionicama. Program Dokolica usmjeren je na provođenje slobodnog vremena. Moram napomenuti da recimo tu treću programsku cjelinu su kreirali sami mladi na temelju upitnika gdje su predlagali svoje ideje, pa imamo sve od društvenih igara pa do putopisa i razno raznih ostalih igri i provođenja slobodnog vremena. Zadovoljan viđenim planiranim sadržajima je gradonačelnik Neven Bosilj. Meni je prekrasno svaki put doći u ove prostore, zato jer vidim da se oni sa ljubavlju odnose prema tim prostorima i da ovih 350.000 kuna koliko grad godišnje izdvaja za Centar za mlade P4 su možda i najbolje uloženi novci iz gradskog proračuna. Također pozivam i ovom prilikom sve mlade, upravo je otvoreni natječaj za još dodatnih 100.000 kuna participativni proračun za mlade, da se također jave za to i neka sami osmisle za što će ulagati ti novci. Ovo što sam sad vidio, to je stvarno puno sadržaja od koncerata, od radionica, od kulture i to je pokazatelj da mladi u Varaždinu nisu prepušteni ulici, nego da postoje sadržaj i programi za njih. U Centru P4 zadovoljni su prošlom sezonom, u kojoj su uspjeli organizirati 20 programa u kojima je sudjelovalo 2000 mladih. Ove godine nadamo se da ćemo poduplati tu brojku. Čuli smo da bi se mogle mjere ukinuti, što znači da će imati puno više mjesta, a bit će zapravo i mladi puno voljniji doći u ovaj prostor. Napravili smo i kratki upitnik za feedback na kraju godine, znači na kraju 2021. Gdje smo dobili više od 100 odgovora od mladih, gdje smo stvarno dobili većinom, pa ja bih rekao 90% pohvala, ovih 10% su bili prijedlozi za naše poboljšanje i to smo uzeli u obzir za ovu godinu. Osmislili su i program vjernosti namijenjen najvjernijim podupirateljima P4 Centra za mlade i nezavisnu kulturu te P4 programa. A da bi službeno postali P4 lojalke i lojalci, mladi trebaju ispuniti online obrazac s osnovnim informacijama kako bi saznali ekskluzivne informacije, dodatne pogodnosti i popuste. Osim što se mladi mogu uključiti u sve aktivnosti, vrata Centra P4 otvorena su im ukoliko žele sudjelovati u kokreiranju programa. Nova sezona u P4 Centru za mlade i nezavisnu kulturu počinje od ponedjeljka.